Poruke i pouke vam donosi Mi-99. Gradnja gradske džamije u Zavidovićima trajala je od 2003. do 2005. godine, a svečano je otvorena 10. septembra 2005. godine. U potpunosti je građena sredstvima džematlija, a danas je centralni džemat u Zavidovićima. Površina je 32 puta 18 metara, a u svom kompleksu sadrži mektepsku učionicu, salu za sastanke i vjenčanja, sobu za itikjaf. Naš domaćin u gradskoj džamiji u Zavidovićima bio je profesor Izet Efendija Čamđić, glavni imam među sa islamske zajednice Zavidovići. Assalamu alaikum, Izet Efendija, hvala vam što ste nas ugostili ovdje u Čaršijskoj džami u Zavidovićima. Hvala vam što i ove godine govorite u našem serijalu. Za početak, možete li nam predstaviti Međlis islamske zajednice Zavidovići? Bismillahirrahmanirrahim. Prvo se želim zahvaliti uzvišenom Bogu da nam je evo omogućio da i ove godine se na ovaj način družimo u izuzetnom, časnom, blagoslovljenom mjesecu Ramazanu. Da vam se zahvalim što ste došli u Zavidoviće i ustupili prostor, omogućili nam da i ovog Ramazana budemo vaši gosti u vašem ramazanskom programu. Međlis islamske zajednice Zavidovići broji 28 džemata, a mektepskih punktova ili mjesta gdje se izvodi mektepska nastava je 60, osim u centralnim džematskim džamijama, gdje se mektepska nastava izvodi 4 dana sedmično. Također se ista izvodi još u 32 mesdžida po tim našim džematima, koji su poprilično, ja bih rekao, razuđeni. Inače, čitav naš Međlis je vrlo prostran. Mi graničimo sa, na primjer, Lukavcem pa do Kaknja. Tako da je potreba da na tako mnogo, ja bih rekao pod znacima navoda, mjesta izvodimo mektepsku nastavu kako bismo djeci našoj bili što bliže i kako bismo svima omogućili da na što lakši način dođu do spoznaje o sebi, o svojoj vjeri. To nam je misija. Na našem Međlisu također imamo vrlo aktivnu mrežu mladih koji učestvuju u svim programima i akcijama Rijaseta islamske zajednice, Muftiluka, da kako i Međlisa, posebno se ističu u akciji darivanja krvi, u svakoj akciji dobrovoljnog darivanja krvi. Naravno, vrlo smo aktivni i na terenu kroz pomoć starijima, nepokretnima i tako dalje preko te naše mreže mladih. Tu je također i odjel za brak i porodicu koji je vrlo, vrlo aktivan, koji svake sedmice imaju ovdje u gradskoj džamiji druženja sa našim sestrama, ali i po svim našim džematima održavamo redovne susrete i predavanja za žene. Radimo naravno i sarađujemo sa nevladinim sektorom na našem području i šire i tako dalje. Uglavnom, mi naš posao ne zovemo poslom, mi to zovemo misijom i nastojimo biti na visini zadatka u svemu onome što nam se u toj misiji nalazi kao obaveza. Naša današnja tema je stvarnost dunjaluka i odnos prema ovom svijetu. Ramazan nas uči da razumijemo šta je dunjaluk, dakle on pojačava to naše mišljenje nas muslimana, a ne da mislimo da je onakav dunjaluk kakvim nam ga šejtan predstavlja. Pa ja bih rekao ovako da Ramazan donosi nama mnogo, mnogo, neizmjerno mnogo blagodati i uči nas mnogo čemu. Naša ulema je Ramazan često nazivala i školom, a škola je mjesto gdje se odgaja, uči. A ja bih rekao da Ramazan u nizu stvari koje od nas zahtijeva, jedna je, ja bih rekao da Ramazan hoće da gledamo dušom. Jer mi u Ramazanu upravo postajemo, kako bih rekao, dižemo se na neki viši duhovni nivo kroz te ramazanske ibadete, post prevashodno. Nas vjera uči da je čovjek tijelo i duša. Da čovjek, dakle, nije samo tijelo. Bog uzvišeni kada govori o čovjeku, kaže kada sam čovjeka uobličio, u njega sam dio ruha, svoga ruha, dakle, dušu udahnuo. I da kako čovjek ima svoje ovosvjetske potrebe, da kažem tako, potrebe tijela.
I nama to naša uzvišena vjera ne zabranjuje. Bog uzvišeni, recimo u Kur'anu, obraća se čovjeku i kaže, reci, ko vam je zabranio lijepe stvari? Dakle, te dunjaluške užitke. Ništa od toga čovjeku, što je primjereno čovjeku, a naša vjera je, kako se to kaže, primjerena ljudskoj prirodi, nije zabranjeno. S tim što naša vjera insistira da se te blagodati dunjalučke i te potrebe našega tijela zadovoljavaju, tako ću reći, u granicama od uzvišenog Boga postavljenim. Prelaženje tih granica je, dakako, zabranjeno, mi, jel tako, to zovemo haramom. I dakako da čovjek ima i obavezu vjersku da zadovoljava te svoje tjelesne potrebe. Prisjetit ćemo se, recimo, da je poslanik Muhammed al-Islam ukorio grupu ashaba koji su željeli se odreći dunjaluka, pa su neki od njih, želeći se uzdići na taj neki viši duhovni nivo, uzdići se na nivo poslanikovoga stepena, sebi rekli, nećemo se ženiti, hoćemo svo vrijeme da posvetimo ibadetu. Neki su rekli, nećemo jesti kvalitetnu hranu, hoćemo da se posvetimo asketizmu, isposništu i tako dalje. Poslanik ih je ukorio i rekao im, nije to vjera. Vjera je ravnoteža između tijela i duše, između dunjaluka i ahireta. I kao što čovjek ima potrebu, nužnu potrebu, da hrani svoje tijelo. I zanimljivo je to primijetiti, da sve što čovjekovom tijelu treba, dolazi sa istog izvora odakle i tijelo samo. Naime, Bog uzvišeni nama kaže da je nas stvorio od zemlje. Sva hrana našem tijelu, jel tako, dolazi sa ili iz zemlje. Ali s obzirom da mi nismo samo tijelo, da smo mi i više od toga, da smo mi i duša, čovjek nužno treba, da bi bio čovjek, hraniti i svoju dušu. Ta hrana duši, i to je vrlo zanimljivo primijetiti, dolazi sa istog izvora odakle i duša sama. Kao što tijelu hrana dolazi sa istog izvora odakle i tijelo, dakle iz ili sa zemlje, hrana duši dolazi sa istog izvora odakle i duša, a Bog uzvišeni kaže da nam je duša došla odozgo, dakle sa nebesa, od njega uzvišenog. Pa je hrana duši upravo ta duhovnost, a Ramazan je potpuni skup, ja bih rekao, jedna akumulacija te duhovnosti kroz sve ono što nam donosi. Nas vjera uči da čovjekov život nije samo ovo što se smjestilo između rođenja i smrti, već nam uzvišeni kazuje da je to samo jedna faza našega života. Naime, kako kaže jedan pjesnik, jednom je bila duša, nije bilo tijela, jednom su bili skupa do ćefino dijela, jednom će biti tijelo, neće biti duše, drugi puta skupa tek je priča cijela. Dakle, ta priča koja se zove čovjek, ona ne završava sa smrću, jer čovjek u suštini živi vječno, samo se seli iz kuće u kuću. I mi smo sada, dok ovdje stojimo i dok na dunjaluku, na ovome svijetu bitišemo, mi smo u toj kući koja se zove dunjaluk. Ali čovjek na ovome svijetu ima zadaću, ima misiju da se pripremi za kuće koje na njega čekaju, a na nas čeka berzahska, odnosno zagrobna kuća. Svi ćemo boraviti u tom nekom zagrobnom životu do roka određenog, Bog uzvišeni zna kad je to. A onda ćemo se iz te zagrobne kuće, iz berzahske kuće, useliti u kuću vječnu, odnosno ahiret. Čovjek samo ovdje, samo na dunjaluku, ima priliku da bira kojim će putem ići. Naime, u odnosu na sva druga Božja stvorenja, Allah Dželešanuhu je samo čovjeka obdario razumom i slobodom. I ja to volim reći ovako. Među svim Božjim stvorenjima samo čovjek ima sposobnost razlučiti i odlučiti. Ima sposobnost razlučiti šta je dobro, a šta zlo. I ima mogućnost odlučiti šta će od toga dvoga izabrati da čini. Kojim god putem čovjek da krene. Putem pravim ili stramputicom, svi ti putevi se završavaju na istome mjestu. Ja bih rekao na tabutu. Završavaju se u grobu, u mezaru. Od onoga šta smo odavdje s ovog svijeta ponijeli, kako smo se ovdje ponašali, koji smo put izabrali da njime hodimo, od toga zavisi, tako nas vjera uči, kako će nam biti u zagrobnom životu. A poslanik Muhammed al-Islam je, na primjer, rekao da taj naš grob koji na nas čeka, sigurno čeka, jer je jedino sigurno, jedino izvjesno u ljudskom životu da ćemo umrijeti, taj naš mezar može biti, kaže poslanik, bašća od dženeckih bašći, a može biti provalija od džehenemskih provalija. Eto, kako će izgledati taj naš mezar, ne zavisi ni od koga osim od nas, od našeg izbora,
ovdje od onoga kako ovdje budemo živjeli, šta budemo radili, u šta budemo vjerovali. A naravno, i na budućem svijetu, u toj vječnosti, kako ga mi zovemo Ahiret, postoje dva boravišta. Postoji dženet i postoji džehenem. Oni koji na ovom svijetu budu vjerovali i dobra djela činili, odnosno kome pri susretu s gospodarom svjetova pretegnu dobra djela, bit će spašen. Bit će u vječnim dženetskim ljepotama. Ko na ovome svijetu ne ispuni svoju misiju, a Bog uzvišeni kaže da je ljude i džine stvorio da mu se pokoravaju, kako kaže Vema Haleklu džine Valisa ilali Abudun, ljude i džine sam stvorio da mi se pokoravaju, da izvršavaju ono što od njih tražim, da žive u skladu s onim što sam ja kao granice postavio, da idu onim putem koji ih uspjeh uvodi, ko dakle to ne prihvati ovdje, ko ne ispuni svoju dunjalučku misiju u skladu sa Božijim zahtjevima, nikoga neće moći kriviti za svoj neuspjeh. Dakle, vjernik bdije nad svojim postupcima na ovome svijetu, svjestan da je poslanik Muhammed a.s. rekao e dunja mezreatul ahire, ovaj svijet je njiva onog svijeta. I mi sada ovdje na ovome svijetu imamo priliku svaki dan, svaki tren sijati. A šta mi trebamo kao vjernici sijati? Mi trebamo sijati sjeme dobra kako bismo na budućem svijetu, na ahiretu, imali tu uspješnu žetvu kao rezultat našega dobročinstva ovdje s ovoga svijeta. Bogu uzvišenom je vrlo stalo da se mi spasimo. On, na primjer, kaže da ko uradi jedno dobro djelo, on uzvišeni će to knjižiti kao 10, čak zavisno koje je to dobro djelo, čak i do 700 puta, pa i više od toga neka dobra djela. Dakle, njemu je uzvišenom stalo i zato nas podstiče na to dobročinstvo. Podstiče nas da na ovome svijetu budemo onakvi kako bismo njegovo zadovoljstvo stekli. Također nas podstiče da, s obzirom da čovjek nije samo duša, već je i tijelo, i da je sklon griješenju, ne postoji niko ko zemljom od ljudi hodi da nije griješan, ali Bog uzvišeni nas zove da mu se kajemo za naše grijehe, da postanemo svjesni naših propusta i da se za njih njemu uzvišenom obratimo, zatražimo oprost i on uzvišeni će to oprostiti ako se iskreno pokajemo. A iskreno pokajanje je ono iza kojeg stoji odlučnost da se tom grijehu više ne vraćamo. I tako on uzvišeni kaže vesariju ila makfireti mirabikum. Požurite oprostu od gospodara svjetova. I evo Ramazan u kojem smo je prava prilika da se grijeha oslobodimo. Jer, na primjer, poslanik Muhammed a.s. rekao men kame ramadane i imanen vahti saben gufire lehu mate kademe min zembi. Ko Ramazan provede u ibadetu i svodeći račun sa sobom, preispitujući svoje postupke, izaći će iz grijeha čist. Izaći će iz Ramazana čist od grijeha. Također želim podsjetiti naše cijenjene gledatelje da je poslanik Muhammed a.s. jedne prilike uspinjao se uz mimber da drži hutbu, pa je neobično, nikad prije nije rekao 3 puta aminu. Pitali su ga ashabi zašto, on je rekao došao mi je Džibril i rekao neka je propao onaj u čijem prisustvu se spomene moje ime, a on ne kaže amin. A on ne donese salavat na mene, reci amin, i ja sam rekao amin. Neka je propao onaj kod koga roditelji dožive starost, a on kod njih ne zasluži dženet, reci amin, i ja sam rekao amin. I neka je propao onaj koji doživi Ramazan, a u njemu ne zasluži oprost od gospodara svjetova, reci amin, i ja sam rekao amin. Dakle, dunjaluk je jedna faza čovjekovog života, nipošto čitav čovjekov život. Već samo jedna faza, ali ja bih rekao najznačajnija faza čovjekovog života je dunjaluk, jer sve njegove naredne faze ovise o njegovoj odluci, o onome šta je ovdje izabrao. I želim na kraju naglasiti da je poslanik Muhammed a.s. najviše insistirao na ponašanju, na našem ponašanju, jer je vjera u suštini ponašanje. Rekao je meni najbliži i najdraži na sudnjem danu od svih mojih sljedbenika bit će oni koji su najboljega ponašanja. Jer je govorio da je vjera ahlak, da je vjera ponašanje. Naime, nipošto ne treba razumjeti niti svoditi vjeru samo na ramazanske ibadete. Uđemo u Ramazan, odradimo to što ima teravija, što ima posta itd. i izađemo iz Ramazana isti. Naprotiv, na početku rekoh, Ramazan je šta? Škola. A u školi se odgaja i uči. Pa je nama kao vjernicima zadaća da u Ramazanu, kako rekoh, a Ramazan to od nas traži, gledamo dušom, da razumijemo suštinu života i da se borimo za vječnost, jer koliko god na dunjaluku živimo, on je prolazan i kad dođemo na taj tabut,
kad nas ljudi, naši najbliži, ponesu ostaviti u taj mezar, s nama neće niko osim naša dobra djela. Tada nemamo prijatelja, tada nema ni rodbine, nema nikoga. Moći ćemo se pouzdati samo u ono što smo činili. Zato neka jasna i nedvosmislena poruka bude da ćemo svi doći u onaj trenutak susreta s Bogom, kada neće biti važno koliko smo, već kako smo živjeli i kada neće biti važno šta smo imali, već šta smo radili. Izet efendija, hvala vam puno na ovim divnim porukama i poukama koje ste poslali večeras. Hvala vama što ste ustupili prostor na vašoj televiziji za ove, evo, kako kažete, divne poruke. Dragi gledalci, hvala i vama što ste i večeras bili uz naš serijal Poruke i pouke u okviru ramazanskog programa O kanala. Ako Bog da, i sutra smo sa vama, ostanite uz program našeg kanala.